Bernard Višnjić, Zelena akcija. Danas počinje 28. UN-ova konferencija o klimatskim promjenama i tim povodom tražimo od premijera Plenkovića da najavi zatvaranje termoelektrane Plomin 2 u iduće 3 godine. Dakle, premijer je prije 2 godine na klimatskim pregovorima najavio kako će termoelektrana Plomin 2 raditi do 2033. godine. To jest, sada još 10 godina. Smatramo to izuzetno štetnom odlukom, kako za okoliš, tako i za zdravlje ljudi. Dakle, u EU već su 3 države zatvorile svoje termoelektrane na ugljen, upravo iz ovih razloga koje sam spomenuo. A zapravo u idućih nekoliko godina, svakako prije nego što to planira Hrvatska, većina država EU će to napraviti. Zapravo, ako Hrvatska zadrži Plomin 2 do 33. godine, nakon nas će ostati samo 3 države koje će i dalje proizvoditi električnu energiju spaljivanjem uglja. Za hrvatski kontekst je ovako tvrdoglavo ustrajanje na ugljenu tim bizarnije, s obzirom da nemamo vlastitog ugljena, nego ga zapravo uvozimo iz drugih država i time produljujemo tu ovisnost o uvoznom energentu. Iz Plomina 2 proizvodi se otprilike 7% električne energije koja se potroši na razini godine u Hrvatskoj i tu energiju je potrebno nadomjestiti prvo smanjenjem potrošnje energije, zatim povećanjem energetske učinkovitosti, a onda naravno instalacijom novih kapaciteta iz obnovljivih izvora. Svakako se protivimo lažnim rješenjima za nadomjestak ugljena, kao što se trenutno namjerava za termoelektranu Plomin 1. Dakle, Plomin 1 je prastara termoelektrana koja je zatvorena. HEP razmatra da je ponovno otvori i da kao energent ovoga puta umjesto ugljena koristi fosilni plin i da spaljuje otpad. Dakle, opet govorimo o dobrim dijelom o fosilnoj energiji koja ne nudi nikakvo stvarno rješenje. Kao što se protivimo tome, protivit ćemo se i sličnim planovima ako ga postaviti i za Plomin 2. Želimo, dakle, da hrvatska delegacija u susret ovim klimatskim pregovorima najavi zatvaranje Plomina 2 u iduće 3 godine.